Dobrodošli poštovani, počinje Dnevnik. Evo što smo za ostalo pripremili za danas. Nakon što je sinoć skrivio još jednu prometnu nezgodu, vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić podnio ostavku. Gotovo 294 milijuna eura iznosi proračun Osječko-baranjske županije za 2024. nakon usvajanja rebalansa. Radi se o rekordnom proračunu koji je 17% viši od prvotnog plana. Na medijskoj konferenciji u Županijskoj komori Osijek izneseni gospodarski rezultati za 2023. Osječko-baranjsko gospodarstvo bilježi rast od 6,3%, uvoz smanjen, domaća roba tražena, no plaće i dalje ispod državnog prosjeka. Dobrodošli još jednom na početku Dnevnika. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić dao je ostavku na tu dužnost. Ostavku je od njega zatražio i premijer Andrej Plenković, a nakon što je Dekanić sinoć još jednom izazvao prometnu nesreću uz prisustvo alkohola u krvi od 0,84 grama po kilogramu, u prometnoj nesreći 5 je osoba lakše ozlijeđeno. Evo što je danas javnosti poručio Damir Dekanić. Poštovani žitelji Vukovarsko-srijemske županije, poštovani predstavnici medija, obzirom na veliki interes javnosti, dužan sam se obratiti vezano za sinoćnu nesreću, prometnu nezgodu za koju sam mišljenja kako ju je prouzročio automobil koji se ubacivao u kolonu, a u koji sam udario svojim vozilom ne mogavši se zaustaviti. Ne želeći otežavati rad županije, mojih suradnika, zbog ogromnih pritisaka na instituciju županije, na moju obitelj, smatram moralnim činom sa današnjim danom podnijeti neopozivu ostavku na mjesto župana Vukovarsko-srijemske županije. Ispričavam se prije svega svima koje sam tijekom mandata na bilo koji način povrijedio ili zapostavio. Zahvaljujem se svima koji su mi u proteklom razdoblju davali bezrezervnu potporu, svim svojim suradnicima na predanom radu i povjerenju koje smo međusobno izgradili i želim da dovrše sve započete projekte. Zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske, svim ministrima, ministarstvima na ogromnoj pomoći Vukovarsko-srijemskoj županiji tijekom ovog mandata. Zahvaljujem se na odličnoj suradnji kolegama županima, a osobito gradonačelnicima i načelnicima općina Vukovarsko-srijemske županije s kojima me veže ne samo dobra poslovna suradnja, nego i prijateljstvo. U konačnici, hvala svima vama, hvala medijima koji su u ovim turbulentnim vremenima korektno izvještavali o svim događanjima u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Toliko od bivšeg župana VSŽ, doviđenja. Približno 297 milijuna eura proračun je Osječko-baranjske županije za 2024. nakon što je na sjednici Skupštine izglasan rebalans. Riječ je o rekordnom proračunu koji je čak 17% viši od onog donesenog u prosincu prošle godine. Uz to Državni ured za reviziju dao je bezuvjetno mišljenje za 2022. godinu, čim je nastavljen pozitivan kontinuitet. Ovim je rekao je Osječko-baranjski župan Mato Lukić, potvrđen zacrtani smjer, transparentno i odgovorno vođenje politike županije. Puno dobrih vijesti iznjedrila je 30. sjednica Skupštine Osječko-baranjske županije, prvenstveno u financijskom smislu. Prije nekoliko dana i službeno dobili izvješće Državnog ureda za reviziju koje je dao bezuvjetno mišljenje. Naravno, čestitali smo i svim pročelnicima i zaposlenicima Osječko-baranjske županije, jer je to i smjer Osječko-baranjske županije, transparentno i odgovorno voditi politiku ove županije, što je evo već u kontinuitetu Državni ured za reviziju i potvrdio. Dakle, ovo nije prvo bezuvjetno mišljenje. Lukić je zaključio kako je to potvrda izvrsnosti i dobrog rada županijske uprave. Na taj zaključak navode i rezultati koji su doveli do potrebe za rebalansom proračuna. Planirani proračun za 24. godinu koji smo donijeli 15. prosinca 23. on je povećan za 43,1 milijun eura, što je u postotku 17,2%. Riječ je o do sad rekordnom proračunu Osječko-baranjske županije, gotovo 294 milijuna eura, a Lukić je iznio neke od razloga za njegov rast. Usklađivanje sa odlukama Vlade Republike Hrvatske o decentraliziranim funkcijama, porez na dohodak, odnosi se to u najvećoj mjeri na povećanje plaća. Svjedoci smo da su plaće u posljednje vrijeme
povećane, isto tako povećanje plaća u privatnom sektoru, dodatna zapošljavanja, odnosno povećanje broja zaposlenih. Dio razloga leži i u projektima. Radi se o projektima u sustavu poljoprivrede, našoj najvažnijoj gospodarskoj grani, dakle ulaganje u sportsku infrastrukturu, poboljšanje sportske infrastrukture, izgradnja prve gimnazije, podizanje razine kvalitete u sustavu zdravstva. Uvršteni su tu projekti za Želi, pilot projekt izrada socijalnog plana, jer smo županija pilot projekt na nacionalnoj razini, i tako dalje, i tako dalje. Samo su tri vijećnika iskazala želju za postavljanjem pitanja. DP-ov Vahić ponovno o prometnom masterplanu. HDZ-ov Tomas o daljnjem razvoju projekta digitalne poljoprivrede predstavljenom ovoga tjedna u Strizivojni, te SDP-ova Djulović o tome da se iz tvrtke Livit Belišćem i dalje širi nesnosan smrad. Vi znate da smo prije nekakva dva mjeseca da je županija u stvari ukinula dozvolu za rad. Nisam siguran baš da li nakon te ukidanja te dozvole, da li ta tvrtka i dalje radi taj dio za koji je ukinuta dozvola. Svakako, ako su zadovoljili uvjete, onda bi trebali ponovno zatražiti dozvolu naših tijela, a ako nisu, onda pretpostavljam da i neće zatražiti. Tako da, evo, vidjet ćemo što će se tamo događati. Po pitanju mjerne stanice koju su Belišćani zatražili, zabrinuti i za svoje zdravlje, rečeno je kako taj dio nije u nadležnosti županije, ali će službe vidjeti postoji li ta mogućnost, budući da bi se trebala raditi specifična mjerenja. Najsnažniji gospodarske grane u županiji su informatika, industrija papira, prehrambena i poljoprivredna industrija i proizvodnja građevinskih materijala. Te su grane bile lokomotive razvoja ovog kraja i 2023. za koje su danas u Hrvatskoj gospodarskoj komori Osijek predstavljeni rezultati poslovanja poduzetnika. Rast jest usporio, ali je stabilan, izvoz čak značajno manji, a domaća roba traženija, no plaće radnika su u odnosu na državni prosjek velikim dijelom još uvijek niže i do 15%. I tako ne prate porast troškova života od 30%, na što su poslodavci danas upozorili iz komore. Na medijskoj konferenciji u Osječkoj Hrvatskoj gospodarskoj komori izneseni su rezultati poslovanja i stanja županijskog gospodarstva u 2023. Kako se moglo čuti, rast je nešto usporio, ali je takav i realni. Osječko-baranjsko gospodarstvo u 2023. zabilježilo je rast. Rast od 6,3%, naravno nije on onakav kakav je bio prethodnih godina, ali smatramo da je vrlo realan, racionalan i održiv. Naime, svi smo svjesni da kad nakon korona krize i one inflacije koja je zahvatila sva svjetska tržišta, da su cijene koje su bile formirane temeljem tih kriterija i tih okolnosti zaista podigle ukupne prihode svih gospodarstava i to su bili rasti gotovo pod preko 20%, što je bilo nerealno na duži rok. Ovo 6,3% je više nego zadovoljavajuće, posebice iz razloga što je zadržana dobit osječko-baranjskog gospodarstva na 273 milijuna eura. Upečatljivi su i trendovi na području robne razmjene. Izvoz jest rastao, ali je bitnije da je uvoz značajno manji, posebice u segmentu poljoprivrede i stočarstva, te da je strano zamijenjeno dobrim dijelom domaćim. Uvoz značajno smanjen, izvoz je zadržan i povećan je suficit trgovinske bilance za 20%, negdje oko 300 milijuna eura. Tim više ovaj podatak je kvalitetniji što promatrajući upravo uvoz, a znajući da smo mi poljoprivreda i prehrambena industrija, da su jedne od ključnih djelatnosti na području naše županije, značajno je smanjen uvoz gotovih proizvoda u ovoj branši, gotovo za negdje oko 50 milijuna eura, što je naravno supstitut našlo na domaćem tržištu. Ono što je loše i zašto su HGK uputili kritiku poslodavcima jest da su, doduše kod sve manjeg dijela njih, plaće radnicima još uvijek niže od državnog prosjeka. Ono što uvijek ističemo na ovoj sjednici, što se nije nažalost promijenilo ni ove godine, to su plaće. Dakle, i dalje, bez obzira na rast od 12%, plaća u osječko-baranjskom gospodarstvu, dakle u realnom sektoru, i dalje zaostajemo 15% za nacionalnim prosjekom. Prosjek, dakle, nacionalno, odnosno regionalnog gospodarstva je negdje na 867 eura, a nacionalnog negdje oko 1100. Da ne bude zabune, navedene se razine plaća odnose na predmetnu 2023. koja je pak po zbivanju na tržištu rada bila vrlo živa i pozitivna, veliki broj zaposlenih, a i udio stranih radnika nikad veći.
nikad veća zaposlenost i nikad manja nezaposlenost. Dakle, to je jedna, su bi se reći, uzrečica koja se ponavlja ovih dana, vrijedi za područje naše županije. Naime, negdje oko 12 tisuća, u ovom trenutku to je palo i ispod 12 tisuća nezaposlenih i 95 tisuća zaposlenih sa intencijom rasta još barem nekih 30 do 60 dana zbog sezone, dakle i sezone i u turizmu i u poljoprivredi, bit će to zaista najbolji pokazatelji, a ako tome pridružimo još okolnost da na našem području sa 18. lipnjom radi 3300 stranih radnika, onda se očito na tom području, dakle i ti pozitivni efekti, dakle, reflektiraju se na tržište rada. Najsnažnije gospodarske grane u Osječko-baranjskoj županiji su informatika, industrija papira, prehrambena i poljoprivredna industrija te proizvodnja građevinskih materijala. To su lokomotive razvoja ovoga kraja bile i u 2023. u kojima je ovaj kraj snažniji i razvijeniji čak i od državnog prosjeka. Na Osječkom fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija predstavljen je projekt Znanstveno-istraživačkog centra elektrotehnike i računarstva. Dugo iščekivan je to projekt izgradnje nove zgrade fakulteta koja će biti smještena u sveučilišnom kampusu. Konačno bi se tako osigurali dodatni kapaciteti za nastavu i kvaliteta rada podigla na višu razinu. Današnji Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija s radom je započeo prije 46 godina kao studij elektrostrojarstva. Postupno se razvijao i dograđivao dijeleći prostor s elektrotehničkom školom, a sada je došao u fazu u kojoj su im prostorni resursi definitivno nedostatni. Do sada je kroz nekoliko faza provedena izrada projektno-tehničke dokumentacije, ishodili smo sve dozvole i predali smo prijavu za financiranje izgradnje zgrade kroz nacionalni plan otpornosti i oporavka i jučer smo zaprimili odluku o odabiru, tako da sa sigurnošću možemo reći da vrlo brzo krećemo u aktivnosti pripreme za izgradnju nove zgrade. Novom zgradom koja će biti smještena u sveučilišnom kampusu nastoji se osigurati dodatne kapacitete za nastavu i podići njezinu kvalitetu. Osigurava nam prostor za znanstveno-istraživačke aktivnosti primarno. Dakle, izgradit ćemo nove prostore za nove laboratorije koje ćemo isto tako opremiti sredstvima iz ovog projekta. Osigurat će nam uredske prostore za naše istraživače i za administrativno osoblje. Veliki broj dvorana u kojima ćemo izvoditi između ostalog i nastavu na svim našim studijskim programima, što je posebno bitno za daljnji razvoj fakulteta. Ranije provedeno istraživanje potreba tržišta rada za naredno petogodišnje razdoblje pokazalo je povećani interes za kadrove iz ovog područja za preko 20%, a da trenutni uvjeti s kojima FERIT raspolaže nisu dovoljni za neki značajniji porast. Mi ćemo dobiti dodatni prostor koji će nam omogućiti da unaprijedimo naše studijske programe, da omogućimo povećanje upisnih mjesta i da osiguramo još više stručnjaka za tržište rada koje se u našem gradu eksponencijalno razvija. I mi kao grad apsolutnu podršku dajemo ovome projektu, a naravno ja uvijek sam tu i onako dosta subjektivan s obzirom da sam i djelatnik FERIT-a, pa se zaista evo radujem i toj novoj zgradi koja je, po onome što ćemo imati priliku vidjeti danas, će biti iznimno funkcionalna, kvalitetna i sigurno samom tom atraktivnošću privući još više i još kvalitetnije studente. Znanstveno-istraživački centar će biti ustrojbena jedinica fakulteta u kojoj će nastavnici koji su ujedno i znanstvenici provoditi znanstvena istraživanja. Naglasio bih i važnost kibernetičke sigurnosti, osigurati preduvjete za provođenje uspješnih istraživanja i ono što je najbitnije, razvoj novih tehnologija koje neće završiti samo u znanstvenim radovima nego u primjeni na tržištu. Kroz djelovanje u novoj zgradi predviđena je suradnja, to je i naglasak ovog projekta, sa tvrtkama, razvoj novih rješenja. Prilikom gotovo svih razgovora s potencijalnim investitorima, odnosno ne i potencijalnim, već i onim koji su došli u zonu, pri čemu ističem naravno američku tvrtku Jabil, koja je evo pred samim završetkom izgradnje svoje tvornice u poduzetničkoj zoni Nemetina, ali i niza drugih od tvrtke IMS Gear, koji također uskoro planiraju izgradnju pogona u zoni Nemetin. Dakle, njihovo je uvijek bilo pitanje što je s obrazovnim institucijama, prvenstveno tehničkim fakultetima.
Uvelike je tako i Ferit utjecao na takve velike odluke investitora. Zbog toga je i od velike važnosti ovaj projekt, inače vrijedan oko 60 milijuna eura. Radovi trebaju početi već kroz koji mjesec, a završetak se očekuje kroz 3 godine. Dok još jednom poglavlju života zatvaraju vrata, osmaši polako otvaraju neka druga iza kojih će stvarati nove uspomene. No prije toga valja sažeti dojmove i 21. put u Osijeku nagraditi najbolje. To je i ove godine učinio Glas Slavonije u suradnji s partnerima, sponzorima i uz pokroviteljstvo grada i županije. Projekt Osječki osmaši ovaj put obogatili su i prigodnim panelom na kojem su mladi poduzetnici osnovnoškolcima govorili o tome što je potrebno za uspjeh. Bavila sam se plivanjem, sudjelujem na školskom zboru, idem u dramsku skupinu, zanimaju me geografija i hrvatski, sudjelovala sam na brojnim natjecanjima, također sam 3 godine išla na županijsko natjecanje iz geografije i prošle godine na 2. kolo modelarske lige. I zbog toga je Ena danas kući otišla s novim prijenosnim računalom te laskavom titulom najosmaša. Osjećam velikog ponosa zato što je jedan pravi borac, pravi u okruženju koje možda često i nije poticajno, ona je ta koja onako nosi svjetlo u razredu, koji nikad ne odustaje i koja je zapravo, ako je kom trebalo biti danova nagrada, to je zapravo Ena. A put će ju nada se odvesti u jednu osječku gimnaziju kao i drugoplasiranu Anju. Jako sam sretna, stvarno sam zadovoljna s nagradom. Ja sam iskreno htjela tu drugu nagradu zato što dobila sam nedavno bicikl koji nije baš nešto, tako da sam s romobilom jako zadovoljna i zadovoljna sam što sam nagrađena za svoj trud i rad. Trud i rad kroz projekt Osječki osmaš već 21 godinu prepoznaje Glas Slavonije i njegovi čitatelji zajedno s partnerima i sponzorima koji su i danas nagradili 10 osmaša. A ove godine projekt je dodatno poboljšan korisnim panelom. Usmjeren je upravo prema mladima, prema osmašima, prema studentima, dakle pomoć na neki način uz ljude koji su postigli nešto u životu, koji imaju nekakve rezultate, i to smo gledali da bude od onako jedna šarolika ekipa panelista sa različitim iskustvima, da na neki način i oni pomognu mladima u odabiru budućeg zanimanja, buduće karijere. Mi Slavonci možemo jako puno toga postići, osobito što nam puno toga nije predodređeno, ali upornost i evo svih ovdje koji su prisutni panelisti je pokazatelj da se u Osijeku, u Slavoniji itekako može uspjeti, i mi to želimo prenijeti novim generacijama koje dolaze. Upornost i izvrsnost uvijek rado podržavaju grad Osijek i Osječko-baranjska županija. Nadamo se da će i u daljnjem obrazovanju nastaviti upravo tim putem, kako bi i dalje nastavili biti naši stipendisti, kako na fakultetu, tako i kao najbolji maturanti, pa isto tako mogu dobiti i vozački ispit. Grad Osijek nagrađuje najbolje maturante vozačkim ispitima. Želili smo u ovom mandatu posebno naglasiti ono što želimo pratiti, a to je izvrsnost naših osnovnoškolaca. U svemu tome treba prepoznavati njihove talente, otkrivati ih, razvijati, ali značajno je da smo od prošle godine uveli i nagrade za sve one koji su upravo izvrsni, koji imaju odličan uspjeh tijekom svih 8 godina svog školovanja, i nagrade koje su novčane bit će ove jeseni uručene. Svaka nagrada dobro dođe, ali i dobar savjet zlata vrijedi. Za buduće osmaše imam poruku da bi se trebali truditi, uvijek raditi, i da će njihov rad uvijek biti nagrađen, i da nije glupo biti pametan i ima dobre ocjene, nego da se to stvarno treba zaraditi i da je to super stvar. A učenike i nastavnike glazbenih odjela i odjela suvremenog plesa Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića, koji svake školske godine ostvaruju sve zapaženije nastupe na domaćim i inozemnim glazbenim smotrama, primio i čestitao im je na uspjesima zamjenik gradonačelnika Vukovara Filip Sušac. Ovom je prigodom najavljeno i što skorije rješenje pitanja samostalne glazbene škole i njezine zgrade u Vukovaru. Zamjenik vukovarskog gradonačelnika sa suradnicima primio je 50 polaznika glazbenih odjela i odjela suvremenog plesa osnovne škole Dragutina Tadijanovića i njihove nastavnike, te im čestitao na vrlo uspješnoj nastavnoj i natjecateljskoj godini koja je za njima. Kad pričamo o rezultatima, to su rezultati unutar Republike Hrvatske, a i dilje na brojnim međunarodnim natjecanjima. Ono što moramo biti ponosni, da uistinu kroz proteklo razdoblje razvoj glazbene kulture u gradu Vukovaru je sada na jednoj visokoj i zavidnoj razini. A ono što mi kao gradska uprava uistinu podržavamo sve njihove projekte i manifestacije. Glazbeni odjeli pri školi Dragutina Tadijanovića djeluju od 2002.
a od 2007. godine i odjeli suvremenog plesa te tamburaške glazbe. Inače u školi poučavamo tamburu, klavir, flautu, violinu i gitaru i imamo odjele suvremenog plesa, kako sam već rekla. Dakle, ostvarujemo brojne značajne rezultate. Ja bih rekla da je možda jedan od nama najdraži i najznačajniji to da doprinosimo kulturne slici grada Vukovara, da obrazujemo djecu i mlade u glazbenom obrazovanju i da na taj način evo nekako i tu razinu kulture u gradu svake godine činimo sve boljom, sve i sve višom. Nastavnu godinu završilo je 177 učenika glazbenog odjela te 34 polaznice suvremenog plesa. Osvajamo i brojne nagrade i na hrvatskim državnim natjecanjima i na međunarodnim natjecanjima. Samo ove godine osvojili smo 12 prvih nagrada, 22. i 1/3 nagradu iz svih područja u kojima su se djeca natjecala na različitim natjecanjima, a evo možemo se pohvaliti da je našim rukama i 2 Oskara znanja iz prethodnih godina za učenike tambure. Bavim se već 4 godine, moja profesorica je Renata Somrak. Kako si se uopće našla u glazbi i pronašla i gdje se vidiš? Pa privlačila me onda je glazba, kad sam bila mala i htjela sam isprobati neke instrumenti, klavir mi je privukao oko. Zamjenik vukovarskog gradonačelnika istaknuo je nastojanje gradske uprave da se u gradu osnuje i samostalna glazbena škola. Ono što je neka perspektiva o kojoj aktivno razmišljamo, a to je da u gradu Vukovaru stvorimo preduvjete da bi osnovali pravu glazbenu školu, a ne samo glazbeni odjel u sastavu osnovne škole. Upravo danas što pričamo, projektira se projektno-tehnička dokumentacija jedne zgrade koja je u gradu Vukovaru poznata kao Crveni magazin. Planiramo nakon projektno-tehničke dokumentacije pokušati realizirati kroz ITU mehanizam, ako ne svakako kroz neka druga europska sredstva, kako bi u sljedećoj perspektivi imali uistinu jedne uvjete koji su na visokoj razini, a to je naša dužnost i obveza. Nema sumnje kako će mladi glazbenici uz potporu svojih učitelja te obitelji nastaviti ostvarivati značajna dostignuća na domaćim i međunarodnim smotrama te doprinositi razvoju glazbene kulture u gradu na Dunavu. Novo razočaranje priredila je hrvatska nogometna reprezentacija svojim brojnim navijačima na europskom prvenstvu u Njemačkoj. Nakon startnog i teškog 0:3 poraza od Španjolske, u drugom kolu skupine B vatreni su u Hamburgu odigrali samo neodlučeno 2:2 protiv Albanije, čime su ozbiljno doveli u pitanje svoj prolazak u drugu nokaut fazu ovog europskog prvenstva. Vatreni su i protiv Albanije odigrali vrlo loše prvo poluvrijeme, nakon kojeg su bili u rezultatskom zaostatku 0:1, da bi izbornik Zlatko Dalić s nekoliko neophodnih igračkih promjena pokrenuo momčad koje je pogodcima Kramarića u 74. i autogolom Albanaca u 76. minuti preokrenula rezultat u svoju korist. Nažalost, duboko u sudačkoj nadoknadi nove obrambene slabosti vatrenih kašnjenje su izjednačujućim pogotkom Albanca za konačnih 2:2. U drugoj utakmici drugog kola skupine B večeras se u 21 sat sastaju Španjolska i Italija, koje već imaju po 3 boda. U trećem će kolu skupine B Hrvatska igrati protiv Italije u ponedjeljak 24. svibnja u 21 sat u Leipzigu, a vatrenima je za prolaz neophodna samo pobjeda. Vrijeme u petak, barem djelomice sunčano i vruće uz vrhunac toplinskog vala. Na zapadu zemlje, pod kraj dana i u noći mogući pljuskovi s grmljavinom. Lokalno i izraženi, vjetar slab, prolazno od umjeren jugozapadni. Od jutra toplo sa 22 Celzijeva stupnja. Danju pak vrlo vruće do 37 mjestimice i kojim stupnjem više. Bilo bi to sve poštovani što smo pripremili u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.